Pržani i Pleteričani neće opet pregovarati što ste izveli premijerno pjesmu u Dvorcima. Ali bit će prilike da i njima zasvirate zasigurno i u Pleterici i u Požegi. A sada ćemo ponovo čuti i to u zabavnom ritmu žensku pjevačku skupinu Sokolice iz Sibinja. Iz njihovog širokog repertoara još će nam otpivati dvije pjesme i to Žuta ruža i Ima jedan zgodan mali uz gitarsku pratnju Zorana Tomca, legendarnog Zokija. Pozdravimo još jednom sibinske Sokolice. Thank you.